Dobar dan, dragi moji. I dalje smo u računskim operacijama sa realnim brojevima. Malo ćemo ponoviti kvadrat količnika jer nam je usko vezan za racionalisanje nazivnika. A šta je to i zašto se to koristi, to racionalisanje nazivnika, vidjet ćete u nastavku. Da se prvo malo uvježbamo u kvadriranju količnika. Koristit ćemo dvije formule koje vi već otprilike i znate. Kvadrat razlomka, jer je ta razlomačka crta u stvari dijeljenje, ona predstavlja dijeljenje, i kvadrat količnika gdje kvadriramo i dijeljenik i dijelilac posebno, a u prvom slučaju i brojnik i nazivnik. I te formule ćemo koristiti u daljem radu. Dakle, kvadriramo i dijeljenik i dijelilac, to jest i brojnik i nazivnik. Pet osmina na kvadrat. Kvadriramo i brojnik i nazivnik. Pet na kvadrat, broj pomnožen samim sobom, pet puta pet. Nemojte da bi neko napisao 10. Pa vi to ponekad vas prenese pa vi kao 5 puta 2. Ne, 5 puta 5. 25. 8 puta 8, 64. Minus 3/4 na kvadrat. Ovdje ja kažem često kvadriramo i minus, i brojnik, i nazivnik. Ili kažemo kvadrat negativnog broja je pozitivan broj. Pa je 3 na kvadrat kroz 4 na kvadrat, u stvari 9 kroz 16. I to je to, vrlo jednostavno. Pod C. 1,1 na kvadrat. Mješoviti broj. Ne možemo kvadrirati dok ne pretvorimo u nepravi razlomak. Zašto? Jer nismo u stvari ni imali neku formulu za kvadriranje mješovitog broja. Uvijek se podsjetite da li smo mi učili nekakvu formulu za kvadriranje mješovitog broja ili nečeg drugog. Nismo. Znači, treba da se oslanjamo na ono što smo učili. 6/5 na kvadrat. Kvadriramo i brojnik i nazivnik. To je 36 kroz 25. Opet pretvaram u mješoviti broj jer je nazivnik veći od brojnika. Imamo još pod D. 3 podijeljeno sa 8 pa na kvadrat. Kvadrirat ćemo i dijeljenik i dijelilac. 3 na kvadrat je 9 podijeljeno sa 64. Da se ne bismo mučili sa decimalnim brojevima, pretvorit ćemo to u razlomak, to je dijeljenje u razlomačku crtu i dobiti 9 kroz 64. Sljedeći zadatak je sada idemo suprotno. Sada odvojene kvadrate ubacujemo u zagradu dijeljenik i dijelilac pa dobijamo 1 kvadrat zagrade. 36 podijeljeno sa 9 pa na kvadrat. Zašto? Jer nam je lakše izračunati 36 podijeljeno na 9, to je 4, pa na kvadrat i 16. Nego da sad kvadriram 36, pa 9, pa dijelim i koristim pravilo da bi mi bilo lakše. Evo ista situacija kod ovog primjera. U zagradu stavim dijeljenik i dijelilac, pa kvadriram ono što dobijem kao rezultat dijeljenja, a to je 2 na kvadrat. I ukupno 4 kao rješenje. Pod C. 5 na kvadrat kroz 15 na kvadrat ubacimo u zagradu. Sada možemo da skratimo sa 5 brojnik i nazivnik. Skraćivanjem dobijemo 1/3. Pa 1/3 na kvadrat je u stvari 1 na kvadrat kroz 3 na kvadrat, a to je 1 kroz 9. U sljedećem primjeru ista situacija. U zagradu stavimo i brojnik i nazivnik pa na kvadrat.
35 i 49 skratimo brojem 7 jer su djeljivi. 5 sedmina na kvadrat, pa je to 5 na kvadrat kroz 7 na kvadrat, 25 kroz 49. Sljedeći primjer, kvadriramo opet kao i u prošlom primjeru. Kvadrat negativnog broja je pozitivan broj, već smo rekli. Gubi se minus kvadriranjem, kvadriramo brojnik i nazivnik i dobijemo 9 kroz 49. U primjeru pod B imamo sada situaciju minus ispred zagrade koju uopšte ne kvadriramo. Kvadriramo samo ono što je u zagradi i njega samo prepisujemo. Niti smijemo minus i minus daju plus, kao što vi često kažete. Ostaje nam minus, a kvadriramo brojnik i nazivnik, pa je to minus 9 kroz 16. Pod C, 2,2 trećine na kvadrat. Mješoviti pretvorimo u nepravi razlomak. To je 8 trećina na kvadrat. Kvadriramo i brojnik i nazivnik, a onda 64 kroz 9 pretvorimo u mješoviti broj. Pod D, 3 podijeljeno sa 9, sada je ovo količnik u pitanju, opet dijeljenik na kvadrat podijeljeno sa dijelilac na kvadrat, 9 puta 81. Da ne bismo dijelili, pretvorimo u razlomak i skratimo sa 9. Tako da je to 1/9. Još jedan mali primjer. 80 podijeljeno sa 40 u zagradu stavimo, pa je to 2 na kvadrat jednako 4. Ista situacija sa primjerom pod B. U zagradu smjestimo dijeljenik i dijelilac, pa kvadriramo, ali prije toga izračunamo ono što je u zagradi, pa je to 4 na kvadrat jednako 16. I pod C, u zagradu ubacimo brojnik i nazivnik i skratimo brojem 7, pa ćemo dobiti 11 kroz 1, što je u stvari 11 na kvadrat, pa je to 121. I sada možemo da pređemo na racionalisanje nazivnika. Ja mislim da smo se sada fino izvještili i da možemo da naučimo nešto novo. Zašto racionališemo nazivnik? I kada racionališemo nazivnik? Šta znači racionalisati? Od koje riječi je nastalo? Racionalisati, znači od racionalan broj. Treba da pretvorim u racionalan broj nešto. A šta to pretvaram u racionalan broj? Ono što nije racionalan broj, a to je iracionalan broj. Znači, moramo prepoznati u nazivniku da se radi o iracionalnom broju. I kada prepoznamo, kažemo, aha, u nazivniku ne treba da bude iracionalan broj, dijelimo sa beskonačnim brojem decimala, to je stvarno nešto što je nedefinisano. Hajmo mi to racionalisati da nam u nazivniku bude racionalan broj. Kako to radimo? Pomoću dvije formule. Korijen iz a puta korijen iz a jednako je a. Znači, korijen iz 2 puta korijen iz 2 jednako je 2. Korijen iz 3 puta korijen iz 3 jednako je 3. Da vi to znate, ovako uraditi. Korijen iz 3 puta korijen iz 3 jednako je korijen iz 3 puta 3, pa je to korijen iz 9, pa korijen iz 9 je 3. Da ne biste baš čitav taj proces radili, vi naučite prosto ovu jednakost i formulu, zapamtite da bi vam bilo lakše. Znači, korijen iz a puta korijen iz a jednak je toj potkorijenoj veličini. A pod 2 ovo pravilo je logično. Bilo koji broj podijeljen samim sobom daje jedinicu. I to su pravila koje ćemo sada koristiti. Prvi primjer, znači 1 kroz korijen iz 2 prepoznajemo iracionalan broj
I šta sad trebamo uraditi? Ako korijen iz dva pomnožimo samim sobom, dobit ćemo broj dva. Super. Ali kako ću ja to tako? Pa moram pomnožiti i brojnik jer znamo pravila. Znači, množimo i brojnik i nazivnik sa korijenom iz dva. A evo ovdje je zanimljivo čime mi to u stvari množimo, šta smo to dodali. Pa ovo korijen iz dva kroz korijen iz dva u stvari je jednako 1. Mi broj 1 kao neutralan element za množenje možemo zapisati na bilo koji način koji nama odgovara. Evo nama sad odgovara da to bude korijen iz dva kroz korijen iz dva jer želim da izgubim korijen iz dva. I naravno, brojnik puta brojnik, nazivnik puta nazivnik, dobit ćemo ovakav izraz gdje u brojniku ostaje korijen iz dva, a u nazivniku je 2. Racionalan broj. Odlično, racionalisali smo. Da vidimo sada u sljedećem primjeru šta treba uraditi. Korijen iz 3 također iracionalan u nazivniku. Čime ćemo množiti? Naravno, sa korijenom iz 3 kroz korijen iz 3, što nam opet predstavlja broj 1. Pomnožimo brojnik sa brojnikom, nazivnik sa nazivnikom i dobit ćemo u nazivniku 3, a u brojnik pod isti korijen stavimo 2 i 3, dobijemo korijen iz 6. U sljedećem primjeru sad imamo nešto 3 korijena iz 2. 3 puta korijen iz 2, nama ta trojka nije važna. Važno nam je korijen iz 2 da se njega oslobodimo. Pa množimo sa korijen iz 2 kroz korijen iz 2. Brojnik puta brojnik, nazivnik puta nazivnik. U nazivniku se pojavljuje dvojka. Skratimo 2 i 2 sa 2 naravno i ostaje nam korijen iz 2 kroz 3. A u nazivniku racionalan broj, broj 3. Sljedeći primjer koji se može uraditi i na neki drugi način, ali u sljedećem primjeru ćemo sa korijenom 6, kao što smo do sada, da vas ne zbunjujem nekim novim pristupima, pa korijen 6 kroz korijen 6, množimo brojnik puta brojnik, nazivnik puta nazivnik, u brojniku pod isti korijen smještamo 3 puta 6, dobit ćemo ovakav izraz. I šta sada? Korijen iz 18 možemo da rastavimo na faktore, pa onda da parcijalno korijenujemo, kao što vidite na slajdu, i riješimo da je to 3 korijena iz 2 kroz 30. Šta još možemo? Da skratimo 3 i 30 sa 3 i dobit ćemo korijen iz 2 kroz 10. Evo još jednog primjera. Naravno, sa korijen iz 5 kroz korijen iz 5 množimo. Brojnik puta brojnik, nazivnik puta nazivnik. Korijen iz 5 puta korijen iz 5 dobit ćemo 5 u nazivniku i 5 u brojniku skratimo. Pazite, ostaje nam onaj minus u brojniku, pa je to minus korijen iz 5 kroz 3. Opet, nazivnik je racionalan broj. Pod B, korijen iz 2 kroz 4 korijena iz 10. Množimo naravno korijen iz 10 kroz korijen iz 10. Smjestimo pod isti korijen u brojniku. U nazivniku je to 4 puta 10. Izračunamo i u brojniku imamo korijen iz 20 koji rastavimo na faktore. Rastavimo na faktore, a onda parcijalno korijenujemo. Pa je to 2 korijena iz 5 kroz 40. Pritom skratimo 2 i 40. Sa 2 i dobijemo korijen iz 5 kroz 20. Toliko za danas, dragi moji. Nadam se da vam je sada jasno racionalisanje i da ćete sa lakoćom da rješavate u buduće zadatke gdje su ovakvi primjeri. Doviđenja do sljedećeg časa.